Zimska služba Zagrebačke županije spremna je za provođenje programa radova održavanja županijskih i lokalnih cesta na području Zagrebačke županije u zimskom razdoblju 2022-2023. godina, za što je osigurano 18 milijuna kuna. Od danas pa do 15. travnja u pripravnosti će biti Zimska služba Zagrebačke županije. To dužnost će obavljati Županijske ceste Zagrebačke županije. Kad pričamo o tome, znači govorimo o održavanju preko 1200 km županijskih i lokalnih cesta i govorimo o poslu koji kad bi bio u potpunosti obavljen bi vrijedio 18 milijuna kuna. Ako gledamo na lanjsku godinu, to je 3 milijuna kuna više u odnosu na lani, međutim nismo tu svi skupa dvojili jer mislimo da je sigurnost naših građana i naših cesta ono što nam je prioritet. Svi znamo da je osigurati promet i u takvim uvjetima izuzetno važno i za gospodarstvo i za sve ostalo, ali ja ću možda reći ono što je najbitnije, hitna služba ne može proći ako je cesta zatrpana, dakle napravit ćemo sve da kakvi god bili zimski uvjeti budu i naše ceste Zagrebačke županije prohodne. Prema riječima ravnatelja ŽUC-a Tomislava Landeka, radove zimskog održavanja izvode županijske ceste Zagrebačke županije i to putem stožera zimske službe kroz 7 mjesta pripravnosti: Okuje, Goričica, Vrbovec, Zaprešić, Samobor, Jastrebarsko i Ivanić-Grad. Evo, kao što vidite iza nas su 28 ekipa spremnih za zimsku službu na županijskim i lokalnim cestama u Zagrebačkoj županiji. Kao što je zamjenik župana rekao da od danas, od 15. studenog do 15. travnja traje zimska služba u tom zimskom razdoblju i moramo paziti na sve stvari koje se događaju na cestama, zapravo sigurnost vozača i svih sudionika u prometu nam je najbitnije. Ono što možemo reći ispred Županijske uprave za ceste jeste da smo u našem proračunu osigurali 18 milijuna kuna za potrebe redovitog održavanja u periodu zimske službe, sve sukladno pravilniku, odnosno pravilniku o sigurnosti na cestama, dakle, a našim izvedbenim planom koji ćemo danas prokomentirati sa djelatnicima svih policijskih postaja na području Zagrebačke županije. Zimska služba je apsolutno prioritetna djelatnost te ćemo uključiti sve raspoložive kapacitete kako bi omogućili što bržu reakciju te potrebnu sigurnost i prohodnost svih razina prometnica. Naše jedno vozilo održava manje od 30 km ceste, što je na razini prethodnih godina, rekao je direktor Županijskih cesta Tomislav Bačanek te nastavio. Dakle, kao i uvijek do sada, Županijske ceste Zagrebačke županije poseban naglasak daju o organizaciji i provođenju zimske službe. Zašto je tome tako? Naprosto, zimsko razdoblje je izuzetno nepredvidivo, te u vrlo kratkim vremenskim intervalima mogu doći do velikih vremenskih promjena. Iz tog razloga, zimska služba je apsolutno prioritetna djelatnost, te ćemo pokušati što brže reagirati, angažirajući sve raspoložive kapacitete kako bi naše ceste bile prohodne i sigurne za sve sudionike u prometu. Na području Zagrebačke županije nalazi se i 460 km državnih cesta prve i druge razine prednosti. Prema riječima Božidara Šnajdera iz Hrvatskih cesta, koje su nadležne za njihovo održavanje, za nadolazeću zimu osigurano je 5700 tona soli te 2000 metara kubnih sipine.